Velike velike vijesti za kripto zajednicu dolaze iz Sjedinjenih Američkih Država. Svi znate da po mnogim zemljama mnogi političari nisu nastrojeni prema kriptovalutama pozitivno. Mnogi političari čak mrze kriptovalute, mnogi političari žele zaustaviti kriptovalute. Mi ovdje na Balkanu sad imamo situaciju, Neko je predložio osnivanje uh, Europskog suda protiv korupcije, niti jedna zemlja s Balkana nije to podržala. Znači naši političari žele krasti i ne žele da ih hiko spriječi da kradu. E sad ovako. Kakve to ima veze sa kriptovalutama? Kakve to ima veze sa Amerikom? U Americi veliki broj političara se opredijelio protiv kriptovaluta. Veliki broj političara želi spriječiti rast kriptovaluta, kriptozajednice, cijeli razvoj ove priče. I što je napravio Coinbase? Napravio je proširenje za američke korisnike za aplikaciju gdje će 100 miliona ljudi na Coinbase-u, 101, 102 miliona korisnika, mobilizacija korisnika, i oni kažu, e sad ćemo mi ocijeniti preko naše aplikacije koji političar u Americi je protiv kriptovaluta, koji političar u Americi podržava kriptovalute. Ovo je doslovno jedna, nazovimo je, ucjena prema političarima koja kaže, ok, nema problema, vi budite protiv kriptovaluta, ali morate znati jednu stvar. Nas je preko 100 milijuna i mi ćemo odlučivati o vašoj sudbini na sljedećim izborima. Mi ćemo odlučiti da li ćemo smijeniti vas, da li ćemo ostaviti na vlast. I o tome ovisi vaše postavljanje prema kriptovalutama, o tome ovisi da li ćete ostati zarobljeni u prošlosti ili ćete prihvatiti budućnost koja dolazi i koja je neminovna ili ćete prihvatiti nas 100 milijuna koji želimo živjeti u takvoj budućnosti koja podržava kriptovalute ili ćete vi biti bivši s vama ili bez vas mi idemo naprijed. I ovaj potez Coinbase je zaista veliki, veliki potez u jednoj borbi za budućnost kriptovaluta. Znate li da YouTube nikad ne šalje obavijest kad izlije shorts video tako da imate na kanalu dosta videa za koja možda i ne znate da su objavljena. Pretplatite se na kanal ako još niste, dajte jedan like i mi se vidimo uskoro već u idućem videu.